to je to, dobili su, ne znam gdje trebaju doći. To. Sad moći vam prekrati, ali... Natjecanje ali i učenje o gradu kroz film, tako je zamišljena utrka pod nazivom Tragom filma. Nakon godine pauze, aktivnost je ove godine ponovno organizirana, te je pobudila veliku zainteresiranost mladih. Riječ je o dječjoj utrci na bazi Treasure Hunta, gdje će učenici dobiti ovakvu jednu fotografiju, sa druge strane će im jedna povijesna činjenica i oni moraju pronaći tu lokaciju. Kad dođu na tu lokaciju, dobit će novi trag i tako kad skupe svih 15 lokacija, imamo pobjednika. Jeli? Ove godine sudjelovali su i učenici umjetničke škole Luke Srkočevića, opće i klasične gimnazije te pomorske škole. Prvu godinu kad smo radili imali smo samo pomorsku školu i izazvalo jako lijepu reakciju i ljudi, a i učenika, što nam je bilo najljepše vidjeti jer su trčali, bili su vrlo kompetitivni, tako da se nadamo da ćemo i ove godine to vidjeti. Reakcije mladih dovoljno govore o uspjehu projekta. Prijavio sam se, htio sam vidjeti kako ćemo moja ekipa uspjeti i bilo je dosta filmova ovdje i gledao sam neke, tako da želim vidjeti koliko znam zapravo to. U školi su nam predložili, evo prihvatili smo, odabrali smo i eto da vidimo kako stojimo s brodom i sve, ono, zanimljivo se čini. Tišina molim nastavlja se uz bogat program iz kojeg izdvajamo panel sa filmskim djelatnicama 8. ožujka povodom Dana žena.